Signor, taj ljubazni vilenjak što blagoslovila ga je modra vila, želio je svoj djeci samo trunčicu više sreće. I zato mu je vila poslala blistav kamen koji je u sebi krio moć neviđenu. Od zvijezdane prašine satkan, što nebo je uskovitlalo, kamen postade svijet za sebe. Ah, kakav globus! Hvala ti, dobra modra vilo. Jedva čekam da ga iskušam. Ali čija je to sjen? Prijeteći znak one što htjela bi da je čitav svijet njezin? A sada, gospodine globuse, da vidimo što sve možeš. Bravo, maleni signore! Gle, našla sam svoju izgubljenu lutkicu, našla sam je! Divno, već je profunkcionirao. Dobar dan, Charlie. Ha, kakav globus. Ha, gdje mi je moj dobri prijatelj Čiču? Novčić za ovo? Možda i novčić za ovo. O, još nije dovoljno za par cipela. O, o, cipele! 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 Zdravo, Čiču! Napokon! O, maleni signore, u ovim cipelama napokon mogu u školu! Napokon! Cipele, signore, cipele! Napokon imam cipele! Što se dogodilo? Gle tamo! O, o, gledaj ono! O. Moja lopta! Stani, stani! Sve će se upropastiti, stani, globuse, molim te, stani, stani. Tko je tako okrutan da učini ovo? Zla vještica, sigurno je ona. S mjesta moram potražiti dobru modru vilu. Samo ona može odagnati zlo. Jedino ona. Ali ako ja otiđem, što će se dogoditi s gradom? Ko zna što će učiniti ona zla vještica? A Čiču mora ići umjesto mene. Ali gle ovo, globuse, premda si slab, molim te, radi za mene. Molim te, pusti Čiču da govori, odledi ga. O, baš čudno, nikad u životu nisam stajao tako mirno. Čiču, prijatelju moj, koliko si hrabar? O, jako sam hrabar, ali koliko moram biti hrabar? Reći ću ti. Dovoljno hrabar da kreneš na put daleko od Napulja. A onda, Čiču, ako te hrabrost još bude držala, proći ćeš kroz začaranu branu i ući u začaranu šumu. A onda, prije nego što sunce izađe, moraš pronaći dobru modru vilu. Samo ona može popraviti globus. I upamti, ne daj da globus padne u ruke zloj vještici, pokvarena je i opaka. Pazi se. Čiču je odjurio kroz zaleđeni grad, u kojem ga je rastužilo sve ono što mu je pao pogled. Grad
Grad je bio miran, začaran i nesretan. I tako je samo Čiču mogao spasiti stari grad napolju. Samo hrabro, Čiču. Samo srčano, Čiču. Proći ćeš branu te ući u začaranu šumu. Hej! Ima li koga? To je on! A donio je i globus. Ti ga preplaši, a ja idem reći vještici. Evo, lovi! Mjesec ja obasjava neznanca. Obasjava neznanca. Što veselo pjeva i ne plaši ga nevolja. I ne plaši ga nevolja. Gospođice vještice! Gospođice vještice! O, dođite brzo! Što je bilo? Dječak! Dječak je došao u šumu vaša zlobnosti. Donio je i globus. Globus? Prati, moj prijatelju, nisam li te lijepo zamolila da uništiš taj globus? Obasja sunce dobrog prijatelja. I koncu puta on se razveseli. Stoj kad kažem! Kao zapovjednik začarane šume, naređujem ti da se predstaviš. A sad, reci svoje ime. O, ja sam Čiču. Na zdravlje. Iz koje si bajke ti stigao? Nisam ja došao iz bajke. Ja sam iz Napulja. Moram odnijeti ovaj globus dobroj modroj vili prije nego što izađe sunce. Globus! O, hrabri momče, to je problem. Predaleko je da ideš pješice do vilina dvorca. O, moram nekako otići. Ako se globus ne popravi, nikad neću u školu. Čudan dječak, želi u školu. U cijelom svom životu nikada nisam učila. Zato sam i postala tako dražesna i ljubka vještica. A, znam. Poznajem iznimno inteligentnu kobilu tu u blizini. Možda te ona može odvesti do vilina dvorca. Uzmi. Najnoviji model ima čarobnu moć. Ha. Želim taj globus. Vrijeme je za napad, ali upamti. Dječak ti dobrovoljno mora dati globus, inače će izgubiti svoju moć. Po njega. Donesi mi globus, a onda ćemo pojesti dječaka za večeru. Dječak ima pištolj, jaj. Tiho! Bjedna, šugava kukavico! Pardoniram, gospođice, ali što će ovako elegantnoj vještici poput vas takav strgani, rasklimani globus? Budalo! Uspije li dobra modra vila popraviti globus? Sva će dječica biti sretna. O, kakva bi to strašna noćna mora bila! Ali kad bi globus bio moj! O, evo je, stiže! Vuče i vještice! Prave ste zlice! Navucite lijepo lice! Abrakataka! Abrakataka! Dovedi mi tog dječaka! Brže malo! Hop, dva, tri, četiri! Uvijek kažem, prije preće, naokolo bliže! O, Čiču! Gotovo smo stigli! Ne, Čiču, ovdje smo! O-o! Dva zapovjednika? Molim? Pardoniram, ali tko ste vi? Ja sam... Zapovjednik šume? Da, ja sam zapovjednik šume. A ja kažem...
kažem da ste vi, gospodine Varalica, Ungar, prevarante. Ali nema vremena. Reći ga, zapovjedniče. Uvijek sam govorila da je pobjeda bolje nego poraz. Gospođo Kobilo. Bravo. Moramo ići. Moramo ići, dječače. Popni se. Prema dobroj modroj vili. Da vidim vašu vještinu u borbi u mračnoj špilji. Vi se, gospodine, borite poput napuhanog jastuka. Ha! Priznaj sad, Varalico! Da, neka prizna. Radim za zlu vješticu. Ja sam Vuk. Vuk! Ha, ha, ha! Vidiš, dječače, znao sam da on nije ja. Dječače, Čiču, gdje je dječak? Mislim da je odjahao na onome konju. Pardoniram, vaša visosti, ali vi ste jedini konj. O, sad znam! To je sigurno još jedan lukavi plan one zle vještice. Dječak je u strašnoj opasnosti. Brže, konjiću! Sjajno ste to sročili, zapovjedniče, ali vjerujte mi, mnogo je jednostavnije da samo kažete džiha džiha. Ma dobro, dobro, džiha brbljavice. Pardon, signore, ne bih rekla da sam brbljavica, već dobra govornica. I da znate među mojim kolegama konjima... Umukni i džiha! Misliš da dobra modra vila živi ovdje? Pa da, idva čeka da vas pojede, upozna. Ovako se ona odjeva, madam vještice. Sile mraka, nek sam joj jednaka. O, juhu, juhuhu, modra vilo. Kovniće, hoću reći, kome treba? Hrabri maleni dječak iz Napulja, vaša modrosti. A to sam vam je donio i magični globus, koji treba popraviti. Daj mi taj globus, mladiću, ja ću ti ga popraviti. O, hvala vam. Samo jeste li vi zaista dobra modra vila? Nego što? Ja sam modra vila, pitaj koga hoćeš. O, svakako. Ona je dobra modra vila. U vili na dvore. Upamti, ne daj da globus padne u ruke zle vještice. Zla je i pokvarena. Pazi se. Što ne valja? Daj mi ga. O, odbi, ti čurino odvratna. I gade mi se, golubovi, a tebi, maleni moj prijatelju. Ne, makni se od mene. Kad ti kažem, makni se. Dolazi ovamo. Neću, o! Da, to sam ja. Digni most. Nema ti izlaza, dječače. Tamo gore, evo ga, vilini dvori. Stoj! Dobra modra vilo, Čiču je u strašnoj opasnosti. Daj mi globus! Uzet ću ti ga milom ili silom! Daj mi ga, pa ću ti poštedjeti život! Dobro, dobro, tvrdoglav česta ću uništiti tebe i globus! Prokleta bila, modra bilo! Prokleta ti i tvoja dobrota! Pretpostavljam da to znači da si ti prava, dobra, modra vila.
I slutio sam. Kažu da ljudima činiš mnoga dobra. Ali kako uspijevaš napraviti tako mnogo, a tako si malena? O, meni svi pomažu. Ptice, životinje, svi dragi dobri ljudi. A i ti, dječače iz Napulja. Ti koji si se uputio kroz mračnu šumu i borio protiv zle vještice da zaštitiš globus. Ako je globus u dobrim rukama, sve će biti u redu. Neće biti zla. A globus će rastjerati svu mržnju i strahove, svu tugu i brige. A što se tiče djece, svima će biti dobro. Bila ona princeze ili siročad. I ni jedno neće očajavati. I odzvanjat će pustinjom i ulicama. Globus je u dobrim rukama. I onda se Čiču vratio napuckim ulicama, gdje je našao svoje nove cipelice. Maleni signore, vratio sam se! Čiču, znao sam da ćeš uspjeti. Sad će se opet ovaj divni svijet vrtjeti tako vedro samo za tebe i tvoje prijatelje, jer globus svojom dobrotom obasjava svakoga. I jesi li krenuo u školu? Evo idem, čao! I tako se dječak pridružio svojim prijateljima u školi. Svi su se smijali i sva su djeca bila sretna.